lijepo vas sve pozdravljam. Evo, utisci nakon sinoćeg lijepog koncerta su još uvijek vrući. Jako sam ponosan na sinoćni koncert. To je bio nakon jednog podužeg perioda, onako da smo na velikom stage-u, pred velikom publikom, ogromnim brojem ljudi koji su sinoć došli iz svih krajeva Crne Gore i šire, da napravimo jedan spektakl. Mislim da smo opravdali očekivanja. Jako sam sretan kako je publika reagovala na koncert, a posebno na nove pjesme Mi, Jedan dan, Na dođi. Osjetio sam tu toplinu. Bila je to interakcija, ona koju sam uvijek imao kao dar sa svojom publikom. Nadam se da ćemo još imati mogućnosti da se sretnemo. Želim vam puno zdravlja, sreće i da još ponekad napravimo ovakve zajedničke susrete.